sa stanovnika o razini iznad tog neću ni govoriti. Kako je, na što mislite? Pa kako je to država koja ima 120 tisuća ljudi koji su se odselili, a ona ih još vodi kao da su tu, ili 330... Ljudi nisu očito sami signalizirali da nisu tu. Ali to je u Hrvatskoj moguće. Kad odete iz Njemačke, vi se odjavite. Kako ćemo ih mi prisiliti da se odjave? A ne znam, da im pružite zdravstvenu uslugu sljedeći put pitati. Ima mehanizam, o tome je govorio neki dan, čini mi se, čelnik Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, da se svi oni koji imaju ovdje dalje zdravstveno osiguranje, žive negdje drugi, da na to pravo više nema. Postoji to. Jeste li vi zadovoljni Hrvatskog? Samo možda, moramo pitanje po pitanje. Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje.